amigo, kako ste mi? Šta ste mi danas uspješno uradili? Nadam se mnogo toga. Dobrodošli na YouTube kanal koji ne postoji. Jadničok. Naime, dok ovo snimamo, još uvijek se nisam odlučila za tačan naziv, tako da ga neću ni oslovljavati. Ovim putem željela bih da se predstavim svima vama koji me ne poznajete. Naravno, neću govoriti sada o svome životopisu, kao što neću odgovarati na pitanja iz naslova. To se možete vidjeti na mome YouTube, na mojoj stranici sanlamunoš.com ili kako biti uspješan. Mislim, na ovo prvo, na ova pitanja gore, mislim... Dakle, ja sam Sanela Muminović i nisam pjevačica. Dakle, nisam pjevačica. Zašto vam ovo govorim? Pa, došla sam do zaključka da postoji neka pjevačica sa mojim imenom i prezimenom. Da, i to narodna. S obzirom da sam dobila par zahtjeva da učestvujem na nekim nastupima. Zamolila bi se da me ne pozivate jer malo je reći da sam antitalent za pjevanje. Pa šteta. Ali mislim, ako se neko insistira i ako bi bilo koristit, pa počet ću postati. Šalu na stranu, sad malo zbiljnije. Zašto otvaram ovaj kanal? Kao što sam navela na samom početku, imam stranicu kakobitiuspješan.com čiji je cilj da pružim pomoć i savjeti svima onima koji žele na neki način da se pospješuju, da budu bolji iz dana u dan, koji su ambiciozni, žele da ostvare mete poslovne, pa dobro i privatne, jeli, i da postignu taj chip mindset uspješne osobe. Dosta sam vodila samo vloga, odlučila sam se na vlog zato što mislim da je ovaj audiovizualni format simpatičniji nego članci, prostog razloga što i moj način opisivanja, izražavanja će biti puno pristupačniji nego što bi bio. U pisanom obliku. Nego što bi bio u pisanom obliku, jer znamo da je taj pisani format uvijek ozbiljniji i složeniji. Nadam se da će vam moji tutoriali biti od koristi, biti od pomoći. Ja ću biti zadovoljna ukoliko, ako ništa, vas nasmijem i motivišem na neki način. Ljudi koji me znaju obično kažu da sam jako pozitivna osoba, pa eto, bit ću zadovoljna. Ako Jelić, te pozitivnosti prenesem i na vas. Ono što je istina i što mogu potvrditi je da sam osoba koja je fokusirana samo na pozitivne stvari, na dobre vibracije, osjećaje, emocije, stvari. Jako sam zauzeta, imam malo slobodnih trenutaka, jako malo, nažalost. Zato nemam vremena za stvari koje nemaju dušu i koje me ne ispunjavaju. Što se tiče moje glavne teme koja će se prožimati kroz sve tutoriale i biti nit koja ih spaja, jeste uspjeh. Naravno, radi se o jednom vrlo subjektivnom i relativnom pojmu. Ime svako od nas ima različitu percepciju i mjernu skalu istoga. Ono što je nekome uspješno, to drugome nije i obrnuto. Ko je u biti uspješna osoba? Jeli? Mislim da ovisi o subjektu, referentu s kojim poredimo sebe i ostalim. Ja sam mišljenja da atribut, karakteristika uspješan, uspješno nije generalna karakteristika osobe i mislim da bi se trebala koristiti samo kao varijabla koju možemo mjeriti određene životne segmente ili određena djelovanja u društvu. Tako da mislim da nema ni 100% uspješnih, ni 100% neuspješnih. Svi smo mi uspješni ili uspješni, imamo predispozicije da budemo uspješni na nekom polju i malo slabiji na nekom drugom. To što ću ja pričati o uspjehu ne znači da ja sebe smatram najuspješnijom osobom, niti da sam osoba koja najviše zna o tome. Naprotiv, ja sam osoba koja konstantno uči, koja se obučava i čini mi se što više učim, otkrivam nove teme i nova područja o kojima ništa nisam znala, jeli, onda osjećaj mi je nekako
kao ono, samo znam da ništa ne znam. Ali bez obzira na to, barem onoliko koliko znam, željela bih da to podijelim s vama. Jer vjerujem da onoliko koliko pružaš i koliko daš, toliko ti se i vraća. Tako da sam 100% ubjeđena i sigurna da ću i ja od vas naučiti isto onoliko koliko i vi sa mnom. Ne bih željela više oduživati ovaj intro video. Samo želim reći jedno, a to je da ja nikad, či nikad, Nunca. Hamas, never. Ne znam kako na njemačkom. Znači nikad ni pod kakvim okolnostima, ni pod kakvim pritiskom, zemaljskim, božanstvenim, terminatorskim. Bilo kakvim. Nunca. Ne pretjeruj. Tako da ako vam kažem da ćete spasiti 46 ugroženih životinjskih vrsta i 3 tropske biljke. Ukoliko me zapratite. I nemojte što sumnjate u tu moju izjavu. A ukoliko želite da nam dan svima bude ljepši, onda ostanite pozitivni, veseli i nasmijani i ne zaboravite podići palac na ovaj video. Ajde, nemojte oklijevati. Evo dajem vam par minuta. Isto tako će me radovati ukoliko ostavite komentar i napišete odakle se javljate, tako da se malo bolje poznam. Ja sam zaboravila reći da ja se javljam iz Španjolske. Da, to nije bitno, znači ostavite u komentaru odakle se javljate, da se bolje upoznamo i da vidimo odakle su sve te osobe koje iz dana u dan teže da budu bolji i što uspješniji. Toliko za danas, hvala vam puno što ste pratili ovaj video, ostanite mi dobri, pozitivni i uspješni i vidimo se u narednom videosnimku.